A lavinu političkih reakcija izazvala izjava srbijanske premijerke Ane Brnabić. Hrvatsku je optužila za etničko čišćenje. Govoreći o optužnicama protiv hrvatskih pilota, srbijanska premijerka na televiziji bliskoj vlasti dala skandaloznu izjavu o prirodi domojskog rata. U pitanje dovodi njegovo dostojanstvo i da i korak dalje Hrvatsku optužuje za etničko čišćenje. Da, golemu reakciju izazvala je srpska premijerka Ana Brnabić koja je pred TV kamarama imala neki svoj fiktivni TV duel s premijerom Plenkovićem, kojeg uopće normalno nije bilo, što je samo po sebi malo tiru riru pa u lice, odnosno lice voditeljice Verice Bradić, sasvila Plenkoviću sve što je leži na etničkom srcu. Vi ste, vi ste etnički očistili Hrvatsku. Očistili. Dakle, ne, ne postoji, ja mislim, etnički čišća država na teritoriji Europe danas od Hrvatske. Eto, to je tako bilo dostojanstvo. Vi ste, vi, ste, vi ste isterali te ljude i onda, ste, i onda kažete, pa dobro, ali nisu oni morali da beže. Pa videli smo kako nisu morali da bežu, pošto oni koji su ostali, oni su pobijeni uglavnom. E sad, gospođo Srpska premijerko, nije sporno da je tijekom rata i neposredno nakon rata u Hrvatskoj bilo svega i svačega. I protjerivanja ljudi, i obijanja ljudi, i ubijanja staraca. Mučenja, terora, pljačke i paleža, selote i pa i garaže. Nije sporo ni da se Hrvatska s tim svojim zločinima teško i nevoljko suočava. O čemu govori i to raketiranje kolone srpskih izbjeglica koje je u pozadini ove, ove izjave o etničkom čišćenju, jer taj napad doista nikada nije izdražen. Pa evo sad Srbija i vi s tim možete manipulirati kako vam je i kad vam je volja i neka vam je volja. Dok god ovdje mi sami ne pometemo svoj prag, imate pravo pljuvati po njemu. Ali se suočava kako tako, Hrvatska se suočava s ratnim zločinima, ratnim zločincima, ipak sudimo o svojim zločinima, ipak govorimo. U parlamentu, u javnosti, u medijima, evo na televiziji. Nadamo se da je kod vas tako. I istina u glavama nekih naših pica Ustaša i partizanskih generala etnički čistija Hrvatska nije bila mrska pomisao. I da, vjerojatno su u kolovozu 95. u hrvatskom vodstvu i u hrvatskim rovovima nazdravljali šampanjcem gledajući kolone srpskih izbjeglica, misleći da je to pravedna odmazda za kolone hrvatskih izbjeglica četiri godine ranije. Ali budimo iskreni, gospođo Brnabić, etničko čišćenje se ne radi tako da pustiš ljude da odu, jer će se možda vratiti, pa su se tako mnogi i vratili etničko čišćenje, nepovratan proces. Ne znam jeste li čuli za ovu raspravu dosta zgodan slučaj etničkog čišćenja kada jedna vojska, kakva takva vojska, zločinačka, ali je vojska iza koje stoji ozbiljna država, ako sebe u Srbiji smatrate ozbiljnom državom. Dakle, kad je ta vaša srpska vojska iza koje je stajalo vaše rukovodstvo, vaše oružje, vaši građani i vaše pare, zarobila 8000 dječaka, muškaraca i staraca, od kojih mnogi puške nisu ni vidjeli, i pobila ih kao životinje. Možda ste naguhi, pa niste čuli za taj slučaj, ali ste vajda negdje nešto o tome pročitali. Srebranice se mjesto zove. E, to se zove etničko čišćenje teritorija. Organizirano, baš vojnički dobro organizirano, tako da bi vam i kolege iz Trećeg rajha pozavidjeli, kolege iz NDH također. Ovčara i Vukovar su toj vašoj vojsi iza koje je stajala vaša cijenjena srpska država bili valjda vježba, uhodavanje sustava, ondje su u dva dana pobili samo 270 ranjenika, zarobljenika, civila. Što je to za takvu vojsku? Ali u Srebrenici su vaši dali stvarno sve od sebe, autobus, streljanje, grobnica. Autobus, streljanje, grobnica. I tako dan i noć, šest dana i šest noći, 8300 ljudi koliko je to autobusa koliko je to metaka koliko je to jauka nagluha ste vajda pa niti jauci ne mogu doprijeti do vas gospođo bernardić jer da niste imali bi makar malo srama pa vam ne bi palo na pamet da iz pozicije srpske premijerke ikad ikome prebacujete etničko čišćenje a stvarno ne vjerujem da ste besramna žena samo malo nagluha premijerka ali malo smo skrenuli s vaše teme i izričite tvrdnje da je Hrvatska etnički najčistija država na području Europe Brojke vajda možete razumjeti, ako već javke ne možete čuti. Pa da vidimo. Vidi sad ovo. U Evropi je etnički najčišća država Grčka s 98% etničkih Grka. Albanija je čista 95%, koliko i Malta. Finska 93%. Mađarska 92%, Austrijanci i Slovenci su 91% čisti. Iznad 90% je još nekoliko drugih država, a Hrvatska je točno 90% etnički čista koliko i Danska. Dakle, čak ni po etničkoj čistoći ne ulazimo u top 10 europskih država. Dakle, gospođo Brnabić, osim što ste nagluha, vi ste dosta slabovidna osoba. Vidite li vi uopće gdje vodite Srbiju? Ali kad smo već kod Srbije, gdje je Srbija po etničkoj čistoći? <laughs> Evo tu je odmah kraj nas, a gdje bi drugo Srbija je bila. U Srbiji ima 89,50% etničkih Srba. Istina, to je podatak za Užu Srbiju bez Kosova i Vojvodine. Ali naši 90% su podatak samo za Užu Hrvatsku. Dakle, gospođo Brnabić, etnički ste čisti koliko smo čisti i mi. A što se nas dvoje tiče, etnički smo jednako prljavi. Samo vi imate bolju vešmašinu.